Sve vas ovdje koji ste danas okupljeni u Makarskoj na otvaranju ovoga fakulteta za hotelijerstvo i gastronomiju koji ne samo da vraća tradiciju visokog obrazovanja u Makarsku, tradiciju dugu već 300 godina, a pritom stavlja naglasak na policentričan razvoj sveučilišta u Splitu i uz to uz jedan od bisera hrvatskog turizma, a to je cijela Makarska i cijela Makarska rivijera, donosi novu kvalitetu obrazovanja za brojne mlade generacije budućih, ja bih rekao, izvrsnih djelatnika u hrvatskom turizmu. I stoga sve ove riječi zahvale koje su upućene su itekako na mjestu. One pokazuju promišljanje, pokazuju angažman, zahvaljujem i bivšem gradonačelniku gospodinu Brkanu, koji je u ovom projektu od prvoga dana, našem bivšem gvardijanu ovdje, ta Anti Čovickom, s kojom sam i osobno puno puta razgovarao o ovome projektu, a drago mi je da je provincijal Premarko ovdje s nama i da je provincija dala ovaj prostor, ustupila ga, oživila ga i na taj način prepoznala koliko je obrazovanje važno za hrvatsko društvo u ovom trenutku. Mi se nalazimo u vremenu kada su ulaganja u obrazovnu infrastrukturu koja traju i koja su pred nama bez jednosmjenskih sustava u osnovnim školama, što će uz već ostvarenu političku ostavštinu u pogledu obrazovanja, to je besplatni udžbenici, besplatan prijevoz i besplatan obrok naših đaka, omogućiti najkvalitetniji standard obrazovanja za mlade i siguran sam utjecati na ishode i rezultate obrazovnog. Visoko obrazovanje ostvaruju sjajne rezultate. I zato je ovaj studij prava poruka za Makarsku, prava poruka za Dalmaciju. Drago mi je da sveučilište u Splitu ostvaruje ovako jako dobre rezultate i da je na međunarodnim rang listama jako dobro pozicionirano, da je privlačno, da ima razvijenu i razgranatu suradnju sa drugim mediteranskim sveučilištima i da zaista pridonosi onome što je za nas kao zemlju od nešto manje od 4 milijuna ljudi najvažnije, a to je da stvaramo obrazovane, konkurentne, mlade ljude koji će na tržištu rada i u Hrvatskoj, i u Europi i globalno u blizini. I evo, ovo je, ja bih rekao, inspirativan trenutak, malo za mene, mi je drago da smo u našem mandatu vratili visoko obrazovanje u Makarsku, koju jako volim i cijenim. Hvala. Ovog izvor mudrosti njegova utjelovljena riječ kriz gospodin i duh istine svima vama. Bog gospoda svih znanosti, mnogim nas putovimo. Starinski način sa iglom i tako dalje, tako da vežu te uspomene i nešto što je jako dobro i dajemo perspektivu i mogućnost mladih. Ja sam bio sad ova dva dana Sveti Vlaho u Dubrovniku, pričali smo. Zasluga je to mnogih ljudi koji su nesebično radili na ovome projektu, međutim mislim da ovdje treba istaknuti, barem što ja znam, 4 osobe. Broj jedan definitivno rektor Ljutić, čovjek koji Makarsku voli kao svoj dom, čovjek koji je u teškim trenucima kada je trebalo prelomiti, kada je trebalo slomiti sve otpore, a vjerujte mi u akademskoj zajednici toga ima čak i više nego u politici. Dakle, u takvim trenucima kada su svi bili protiv, gospodin Ljutić je uspio ovo ostvariti. Iz tog razloga grad Makarska je svoju zahvalnost izrazio na način da je danas rektor počasni građanin našega grada. Rektore, hvala. Broj 2, profesor Pavić. Čovjek nevjerojatne energije, iako je ruku na srce u poznim godinama, ali profesor Pavić je
ovaj projekt uzeo kao svoje kapitalno djelo i iskreno sumnjam da bi, evo to mi sad i ove riječi profesora Ljutića potvrđuju, profesor Ljutić uspio da nije bilo takve angažiranosti zapravo profesora Pavića. Tako Ivane, hvala vam od srca. Evo je sad sljedeće dvije osobe, mi je teško spomenuti jer dolaze iz politike, ali treba biti iskren. I oni zaista nose dio zasluga, a to su župan Boban, koji je bezrezervno podržao ovu lijepu priču, što ne mogu reći da je to slučaj za zdravstvo i za našu srednju školu, tu nam zaista podrška jako, jako potrebna. I također treba spomenuti bivšeg gradonačelnika Vrkana, jer je u njegovom mandatu započet ovaj proces. Ulaganje u obrazovanje